To je jedini smisao te klauzule. To je klauzuli stoji moje ime, ali to je klauzuli je moglo stati i da izvanredni povjerenik koji u tom trenutku potpisuje ugovor s njima, njim sam bitan ja. Bitno je u tom trenutku ko je potpisivao ugovor s njima. Vratimo se nazad, kad si taj ugovor potpisao. U uvjetima najveće nestabilnosti, u uvjetima kad su svi procjenjivali tada da je nemoguće da uđe kredit, vi se svi sjećate da je 27.4. došlo do raspada koalicije između HDZ-a i MOST-a. Vi se svi sjećate da tih mjesec dana kad smo mi pregovarali o ovom ugovoru, da se je bilo neizvjesno da li će vlada uopće dobiti podršku u Saboru ili ne. U takvim uvjetima smo mi pregovarali. I oni su inzistirali, kažem kreditori koji su financirali ovaj aranžman, oni su inzistirali tada da se ugradi ta klauzula koja uopće nije sporna, u slučaju da dođe do promijenjenih okolnosti i političkih promijenjenih okolnosti. Ono zbog čega je upala u oko javnosti ta činjenica iz ugovora je zbog vaših sastanaka sa predstavnicima fonda Knighthead prije samog otvaranja izvanredne uprave. Zato su stvari, ajmo reći, i naglasilo ovo cijelo pitanje klauzule ugovora. Dakle, tvrdite da to nema veze jedno s drugim. To apsolutno nema veze jedno s drugim. Ja ću vam reći, u tom periodu, kroz treći mjesec, i prije sam vam rekao, ja jesam bio konzultiran kod izrade zakona, za financijski dio zakona. U tom trenutku, u tom periodu, kroz cijeli treći mjesec, kad je bilo velika neizvjesnost što se tiče uopće opstanka Agrokora, tada u Zagrebu je boravio ogroman broj i financijskih institucija, ljudi iz financijskih institucija i pravnih institucija. I svi su tražili sastanke svak sa svakim. Nikome nije pitao da li sam se našao sa Sberbankom u tom trenutku. Da, našao sam se sa Sberbankom u tom trenutku. Da li sam se našao sa VTB bankom u tom trenutku. Sa Erste bankom u tom trenutku. Sa Zagrebačkom bankom. Da, našao sam se sa svima njima. Zašto su me tražili? Gledajte, ja 20 godina radim na ovaj posao. Ja 20 godina sam tu na ovom tržištu čovjek koji je bilo koji poslovni čovjek koji dođe u Hrvatsku i želi se informirati o tome što se događa u financijskoj ekonomskom pogledu u Hrvatskoj. Na listi od 10 imena ima i moje ime.